Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u Zoom Zagreb. Zanimljive stvari se dešavaju u državi, a o svima njima ćemo razgovarati s mojim večerašnjim gostima, a oni su zaista iz svakog segmenta po nešto. Na samom početku pozdravljam prvo damu, gospođu Sandru Benčić, aktivisticu za ljudska prava. Lijepi pozdrav, dobro večer. Dobro večer. Gospodin Ivica Relković, politički analitičar, lijepi pozdrav. Dobro večer. I gospodin Dominik Vuletić iz Živog zida, savjetnik stranke. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Doktor Dominik Vuletić. Gospodine, doktore Vuletiću, na samom početku bih vas zamolila, vjerujem da sve vaše glasače zanima. Vidjela sam post gospodina Gorana Beusa Richembergha. Kada se glasalo o Istanbulskoj konvenciji, članovi Živog zida su bili u saboru, nisu htjeli reći svoj stav. Je li tako? Ne. Nisu glasali. Nisu glasali, ali su time rekli svoj stav o svemu. A njihov stav je? Evo, ako mogu malo eksplicirati, kad me već izravno odmah pitate. U Hrvatskoj, prvo, Živi zid misli da je referendum najizravniji oblik demokracije i najčešći oblik demokracije. I o bilo kojem pitanju Živi zid podržava referendum. U Hrvatskoj, da biste izašli na referendum, trenutačno vam je potrebno 374.000 potpisa, otprilike u 15 dana. Hrvatska ima, prema službenim podacima, 4.284.000 stanovnika. Ima ih značajno manje zbog iseljavanja, zbog demografskog kolapsa koji se dogodio u ovoj državi. U Švicarskoj je jedna koja ima 7 milijuna... Možete vi meni odgovoriti na Živi zid, pa ćemo onda ići na druge zemlje. Ja ću vam eksplicirati to. Nemojte mi, samo mi odgovorite zašto nisu glasali. Sad ću vam Znači, Švicarska koja ima više od 7 milijuna stanovnika, potrebno je 50.000 potpisa u 90 dana. Dobri. U Mađarskoj koja ima 10 milijuna stanovnika, potrebno je 200.000 potpisa u 120 dana. Dakle, u Hrvatskoj namjerno se političke elite boje naroda i boje se referenduma o bilo kojim pitanjima. Gdje ih nije bio strah referenduma. Ok, ja vas pitam o Istanbulskoj konvenciji. Zašto nisu glasali? Konkretan odgovor. Dobro. Konkretan odgovor je da se Živi zid uopće ne želi na taj način svrstavati. Ali i onda čelni ljudi Živog zida potpisali su referendumsku inicijativu Željke Markić, pa je tako i za opus. Upravo je to ovo što vam govorim. Dakle, Živi zid vjeruje u izravnu volju naroda, u referendumsko odlučivanje naroda, a elite to žele izbjeći. Ne želimo se prepucavati između lijevih i desnih, između nekih pozicija gdje u francuskom parlamentu su se postavljene prije 18. stoljeća, jer je to samo zavaravanje naroda dok ova zemlja umire, dok ljudi odlaze iz ove zemlje. Mi vjerujemo narodu za razliku od političkih elita i mi vjerujemo referendumu. Koji god bio ishod referenduma, o kojem god pitanju, mi smo za referendum. Kao, dakle, neovisno o svjetonarzorskim pozicijama jednih ili drugih, mi vjerujemo u demokraciju za razliku od političkih elita koju u osnovi žele staviti odlučivanje u svoje ruke od naroda, od uzeta. Odlično. Znači, vi vjerujete da ne trebaju vaši zastupnici u Saboru, koji su legitimno izabrani od tog istog naroda, reći svom narodu, mišljenje, ali mogu potpisati da se opozove Istanbulska konvencija. Gospođo Benčić, molim vas komentar. Pa, dakle, prvo, Istanbulska konvencija, pitanje Istanbulske konvencije i njezine ratifikacije i glasanje za ratifikaciju svakako nije pitanje lijevog ili desnog, jer je to međunarodni instrument koji je, na kojem su radile nevjerojatno širok dijapazon stručnjaka, na koji su sve zemlje, uključujući i našu, uključujući i Vatikan, dale svoje primjedbe koje jesu uvrštene u završni nacrt teksta. Tako da se zaista ne radi o lijevom ili desnom, radi se o zaštiti žena od nasilja i radi se po prvi puta o zaista efikasnim mehanizmima koji, kad se implementiraju napokon, a evo baš smo juče bile ispred vlade i tražile brzu implementaciju, jer već tri žene su ubijene u zadnja dva mjeseca, dakle, od kada je ratificirana konvencija. Tako je, ubijene su tri zemlje, žene je, nakon ratifikacije konvencije. Tako je. A zašto? Zato što se ne implementira. Zašto se ne implementira? Zato što se tek sada razmišlja o osnivanju radne skupine za implementaciju, kao da nismo imali dovoljno vremena u protekli godinu dana dok se radila debata da se osmisle i radna skupina i koje sve izmjene treba napraviti u zakonodavstvu. Dakle, ne radi se o lijevom i desnom. Ovdje je Živi zid išao kalkulanski. Dakle, oni znaju da imaju i jedan dio lijevog biračkog tijela i onog koje ima stavove desnije, recimo to tako. I oni su išli na način da se zapravo neće izjašnjavati oko tog pitanja. Ali time su zapravo uvrijedili 50% glasača, svih glasača Republike Hrvatske, a to su upravo žene. I moram isto tako reći da sam jučer, kad smo imali tu akciju ispred vlade, između ostalog smo otišle i do štanda gdje se prikupljaju potpisi za
povlačenje potpisa sa Istanbulske konvencije. Bila sam tamo neki 20-25 minuta. Prošlo je, došlo je na štand sigurno neki 50-60 ljudi od kojih su apsolutno svi bili muškarci. To također nešto govori i ja se nadam da ćemo dobiti na uvid mogućnost da državna uprava napravi, odnosno ministarstvo uprave napravi rodnu dimenziju potpisa. Dakle, koliko muškaraca, koliko žena je to potpisalo. Zašto ovo govorim? Uvijek kada odlučujemo, kada političke stranke odlučuju, kada odlučujemo mi kao narod na referendumu i kada odlučujemo o pravima slabije strane, bilo da se radi o manjini u društvu brojčanoj, bilo da se radi o manjini u smislu moći, a ovdje se radi o manjini u smislu moći i imanja društvene moći kada govorimo o ženama, tada ne razmišljamo o našem interesu i vlastitoj koristi, nego o interesu i koristi te skupine. Tako Živi zid u ovom slučaju nije smio razmišljati o interesu i koristi sebe kao stranke, nego je trebao razmišljati o tome šta će zaista u Hrvatskoj, da li će veća razina zaštite, veća razina zaštite pomoći ženama, ili je strah koji su nametali, dakle, kroz kampanju gdje su zaista vrijeđali i diskriminirali ali transrodne osobe, ne Živi zid, nego kampanja koja je bila protiv Istanbulske konvencije. Dakle, past na te fore i na tu kampanju i onda ne glasat za instrument koji je međunarodno, se, dakle, ne samo u Evropi, nego su ovdje složili da je najjači instrument za zaštitu žena od nasilja poznat na svijetu. Gledajte, to je bilo kao vrlo eksplicitno i pravno pričati o tome, ali sad ću vam pričati zašto ste vi pali na foru, a mislite da smo mi pali na foru. Zašto ste zapravo vi varate, odnosno zašto su vas elite prevarile, a nama je jasno što se događa iza toga. Znate ko je, na primjer, ratificirao tu konvenciju? Crna Gora. Jel vi mislite da je položaj transrodnih osoba i žena u Crnoj Gori recimo bolji nego u Hrvatskoj? Zašto vi idete na zemlje? Transrodnih sigurno ne prepotrebno isto. Gospođo Benčić, dakle, u trenutku kad gospođo ova zemlje... Gospođo Benčić, samo malo, doktore Vuletić. Prvo ovako, dala bih gospodinu Relkoviću reč, ali bih vas isto tako zamola, otišli ste u Crnu Goru. Zašto, zato što je Istanbulska konvencija ratificirana u Crnoj Gori? Pa rado bi... Koja je najbliža Vatikanu, koja je jednoglasno usvojila... Ja sam za Istanbulsku konvenciju, da se razjasnimo. Ja sam za. Ali nisu vaši članovi? Nije istina. Nego nismo... Ne, je istina. Je. Gospodin Bunjac je rekao... Ne, mi smo za referendumsku inicijativu. Mi smo da narod odlučuje o tome, a ne političke elite. Vi ste sjeli na foru, a mi nismo. Mi želimo da raspravljate o stvarnim temama. A ne o to, gospodine Relković, kako vi komentirate takozvani uspon Živog zida koji ide? Mislim, teško ga je zapravo i ne vidjeti da Živi zid uspinje, jer imamo prilike vidjeti što radi predsjednik SDP-a, pa onda svi se nekako uspinju. Ja sam komentirao još krajem prošle godine određene, upravo na ovakva pitanja, određene stvari i zapravo uspon Živog zida se i dogodio krajem prošle godine. Mm-hmm. Kad gledamo ankete, osim zadnjeg mjeseca, zapravo ključni rast se dogodio i po Crobarometru i po Crodemoskopu točno krajem sljedeće godine. U trenucima kada je Živi zid bio manje aktivan u javnosti, rastao je više, manje aktivan u smislu onih prijepora koji su bili na dnevnom redu. Dok su šutili. U trenutku velikog sukoba SDP-a i Mosta s jedne strane i HDZ-a oko povjerenstva o Agrokoru, Živi zid je najmanje, ne da nije imao što reći, da nije govorio, ali najmanje je sudjelovao u javnoj kampanji međusobnih svađa i pokazao se čak ozbiljni, tako sam i tada rekao, i tada je doživio određeni ključni rast. Tako da se do sada, do njihove konvencije na kojoj su određene programe definirali i definirali ih po meni onako kako će uspješno zadržati ovih 12, 13 ili 14%, može im ovakvim situacijama u kakvoj se sad nalazi i HDZ još i pomoći u postocima rasta. Mislim da su kroz određene poruke izlaska iz Europske unije, NATO i tako dalje, zagrabili u jedno protestno biračko tijelo koje ne samo da je protiv mainstream stranaka, nego protiv nekakvih situacija koje su inače vezane, ajmo reći, uz tu dominantnu politiku mainstream stranaka i da je to jedna sigurna karta na tih
10, 12, 13, 15% zavisi o trenutku u zemlji koji se dogodi na izborima. Ali ne znam da li s takvom politikom mogu učiniti ono što govore, doći do 76 mandata i preuzeti vlast. Ili isključivo, kako ponavljaju, uz one koji bi bili jednako programski, dakle koji bi bili kompatibilni. Ne vidim da to može biti SDP, ne vidim da to može biti HDZ i nisam siguran da to uopće može biti i Most. Tako da Živom zidu ostaje oni i da li netko novi uopće može doći do tih 76 mandata. Tako da u ovom trenutku mi se čini da mogu napredovati isključivo autogolovima drugih, ne vlastitim angažmanom, dakle i politikama koje mogu staviti na stol. Ovdje je bilo dosta saborskih zastupnika u protekla dva tjedna. Rekli su Živog zida nigdje nema, nijedan amandman nisu poslali, nisu se uopće htjeli upletati vezano za ovršni zakon. Zašto? Drago mi što ste me to pitali. Ja sam osobno bio u radnoj skupini za sljedeće zakone koje je Živi zid uputio u redovnu saborsku parlamentarnu proceduru, osim što sam inače po struci u nekim radnim skupinama, neovisno o tome. Dakle, zakon o zaštiti dužnika u posebnim slučajevima prijenosa tražbina, koji podrazumijeva to da agencije za otkup potraživanja više ne mogu prodavati, kupovati dugove od banaka i telekom kompanija i trgovačkih društava bez pristanka dužnika, odnosno da moraju dužnicima pod jednakim uvjetima otkupiti reotkup dugo, odnosno refinanciranje, i da zabranjuje agencijama za otkup dugova da uznemiravaju dužnike, da ih zovu kasno navečer, njihove članove obitelji i sl. Živi zid je uputio, ja se to i na taj način, prijedlog zakona je sročen po uzoru na američki model koji isto zabranjuje takvo uznemiravanje. To je evo jedan konkretan prijedlog. Klub zastupnika Živog zida i Snage, kad me pitate o ovršnom zakonu, da, je uputio u redovitu parlamentarnu proceduru prijedlog izmjena i dopuna ovršnog zakona kojim bi se ograničila glavnica, kojim bi se ograničila kamata u odnosu na glavnice troškova postupka, dakle kojim bi se zapravo smanjilo obujanje tih troškova postupka, a Živi zid je također formirao radnu skupinu za izradu potpuno novog ovršnog zakona gdje sam ja član, mogu reći imam nekakav vodeći doprinos u smislu struke, jer sam i doktor pravnih znanosti. Mi smo uzeli kao uzor slovenski model gdje imate elektroničko vođenje ovršnog postupka, gdje nemate sudjelovanje javnih bilježnika, gdje imate puno manje stečajnih sudaca nego u Hrvatskoj. Dakle, mi se zalažemo i taj cjeloviti. Dakle, dosadašnja rješenja su pokazala su parcijalna i ne proizvode učinke izmjena ovršnog zakona. Pravnici koji su u praksi, koji rade ovršni zakon, znaju kako se teško snaći u ovršnom zakonu zbog svih izmjena i dopuna. Potreban nam je potpuno novi ovršni zakon. Ova parcijalna rješenja, ovo što sad Ministarstvo pravosuđa pokušava sa otpustom duga, to je jednostavno bacanje u oči. U ovoj zemlji imate preko 340 tisuća blokiranih građana. To je rak rana hrvatskog društva dok gubimo stanovništvo. Moramo nešto učiniti. I mi ćemo zato uputiti, osim ovih izmjena i dopuna i drugih propisa koji ulaze u sferu ovršnog zakonodavstva, a nisu sam ovršni zakon, mi ćemo uputiti cjelokupni, dakle novi ovršni zakon u saborsku proceduru po uzoru na slovenski model. Odmaknut ću se malo od Živog zida pa da malo prokomentiramo trenutno situaciju predsjednika vlade, gospodina Andreja Plenkovića. Evo, Unex je ekskluzivno za N1 televiziju rekao, dakle firma koja je radila PR za Vjerodostojnu, za kampanju HDZ-a. Poznajemo odvjetnika Šavrovića i ured je ustupljen besplatno. Imali smo prilike čuti odvjetnika Miljevića koji je rekao ne može se ništa biti besplatno, to može biti donacija i to mora biti prijavljeno. Kako komentirate? Evo sad najnoviji razvoj događaja, udari na predsjednika vlade Plenkovića dolazi sa svih strana i svakodnevno. Pa dakle, ovo je cijela situacija koja se raspetljala sad sa Agrokorom i sa e-mailovima bivše potpredsjednice vlade Martine Dalić ukazuje na jednu izrazito visoku razinu političke neodgovornosti u ovoj zemlji. Znači, vi ste imali situaciju da je proces koji je inače parlamentarni proces koji se zove izrada priprema zakona, da je bio potpuno izmaknut iz parlamentarne procedure, da je bio izmaknut čak iz cjelokupne političke sfere, da se vodio kroz privatnu tajnu korespondenciju, da je tim ljudima rečeno da neće biti plaćeni od strane vlade, ali će se naplatiti iz Agrokora. Kao da je Agrokor državno leno, pa evo sad ćemo vam tamo ćete se naplatiti. Dakle, obećano im je nešto i dobivanje, stjecanje određene koristi gdje država čak ni nije vlasnik toga. I nakon što to sve, dakle, izađe van, Martina Dalić daje ostavku,
premijer govori da nije znao ništa o tome, onda izađu novi mailovi iz kojeg je vrlo jasno, ne da nije da je znao, nego se sastajao sa njima. I mi još uvijek imamo istu vladu. Znači, u bilo kojoj, dakle, zemlji parlamentarne evropske demokracije, ja mislim da je to apsolutno nezamislivo. Puno mislim, manje stvari Marko je pao i zbog manje stvari. Tako je, ali htjela bi još nešto dodati ovdje. Ovakvi pokazatelji političke neodgovornosti, najmanje ovo nije registrirana donacija, mislim i zbog toga bi naravno negdje vlade padale, ali cjelokupna ova situacija koju mi trenutno imamo sa Agrokorom će imati itekakvu refleksiju na pitanje izručenja Todorića i na njegov položaj u postupku protiv njega. Jer zapravo vi sad imate situaciju da je izašlo van, da ono što on čitavo vrijeme tvrdi, gdje ja uopće ne tvrdim da je on u pravu, a to je da je postojala urota da se uzme Agrokor, da se stavi pod državnu kontrolu kako bi se određeni privatni interesi namirili, ispada točno. Kad jedna sutkinja u Engleskoj sad dobije da je pala, da je potpredsjednica vlade dala ostavku. Na prvom stupnju vidjet ćemo kako će biti konačni. Englesko pravosuđe ima neke posebne svoje kriterije. Tako je, ali hoću reći da ovo će imati refleksije. Ali s obzirom da je Hrvatska država članica Europske unije i s obzirom da je taj zakon o postupku izvanredne uprave o trgovačkim društvima od sistemskog značaja za RH nešto što je već slične zakone Sud Europske unije sa sjedištem u Luksemburgu imao prilike ocjenjivati, mislim, ja procjenjujem osobno, makar su stvarno ove okolnosti usvajanja zakona katastrofalne, ja bih rekao gotovo kriminalne, ali da je teško procijeniti i mislim da čak i nije ključno za nekakvu hrvatsku i političku situaciju i za zbilju hrvatskih ljudi ili za hrvatsku ekonomiju hoće li taj čovjek biti izručen u Hrvatsku natrag ili ne. Teško je procijeniti odluku engleskog suda, ali ne bi bio tako siguran da samo i ovi podaci će utjecati na to da bude izručen, poznajući koliko Ujedinjeno Kraljevstvo često izlučuju strane građane državama članicama Europske unije. Gospodine Relkoviću, komentar na takozvanu Borg ekipu. Da, slažem se. Mi smo ovdje dobili jednu inverziju kojom se sad moramo baviti. Posljedicu smo učinili uzrokom. Znači, ovo jest posljedica, ali je određena tako da ona se pretvara u uzrok. Ja sam i u ovom studiju, kad je započelo sve, znao reći, nikakav politički progon ne postoji. On ne postoji čak ni sada, ali je sve učinjeno kao da postoji. Gospodin Todorić treba doći i reći kako i na koji način od kompanije napravio što je napravio, gdje se te bilance čine ili ne čine, falsificirane jesu ili nisu, točno ta pitanja treba odgovarati. Ni na kakva pitanja koja je to politika se sad umiješala u njegov koncern. Nije se umiješala, on je doveo do situacije. Međutim, da, način kako su rješavane posljedice se sada pokazuje da neke stvari, naime, mi svi zaista moramo znati. Radne skupine se formiraju. Prije radnih skupina vlada ima pravo kontaktirati vanjske stručnjake izvan ministarstava, jer vi ne morate, naročito za neka pitanja, imati taj kapacitet. Nisu nikakvi grijeh obavljeni sastanci. Onog trenutka kada počinje rad, tada vi morate postati formalna radna skupina. Ali gospodine Relkoviću, gospodin Plenković kaže danas, ja nisam zvao Šavrovića, pozvan je iz vlade. Ko tu vladu vodi? Vodi je Andrej Plenković. Ne, jasno. To je onaj isti odvjetnik kojeg predsjednik vlade nije znao, pa je onda išao s njim u srednju školu, pa je išao na fakultet, pa su se ipak znali. Ne tako dobro. Ne tako dobro. Mislim, ti mailovi su tako fantastično programirani kako izlaze. Način na koji se netko brani može samo stvoriti još više rupa na cesti. Znači, da, može netko drugi u ime vlade, ministari, dobiti određeni zadatak. Da, premijer ne mora doći na svaki trenutak. Međutim, dakle, čitav postupak ima tu grešku u kojoj nema radne skupine, u kojoj se prelazi iz onog što zovu analiza u pisanje zakona, a da nisu utvrđeni kriteriji što će se u cijelom lancu događati. Ako se sjećate, i ovdje napisao sam o tome poseban blog, naravno, ne u
četvrtom, petom mjesecu, jer nije moje područje ekonomska politika, ali u desetom mjesecu, kada je to već i povjerenstvo došlo do raznih onih situacija o kojima sam uvodno govorio, gdje je čak Živi zid jednim povlačenjem iz agresivne svađe koja se događala zaradio bonus. U tom trenutku sam napisao jednu kolumnu u kojoj sam blog rekao da bi oporba trebala tražiti ne povjerenstvo za prošlost. Za njega ima vremena koliko god nama prođe prošlost. I dalje te... Za sadašnjo, za praćenje procesa. To sam tražio u desetom mjesecu, iako i to već kasno sad vidim po ovome. Međutim, SDP je takav prijedlog, takav zahtjev, tek krajem drugog mjeseca došao na to, pa mi bismo pratili saborski odbor, odnosno ovaj odbor za gospodarstvo, tražili da dobije sve što dobiva vlada, sve što dobiva. Dakle, to je bilo toliko kasno. Dakle, ako vi želite u ovoj državi zaista biti ozbiljni, i ozbiljna oporba i ozbiljna vlast, morate u određene ovako velike procese uključivati drugu stranu. To ne znači da će druga strana, dok se vi bavite i zaista određenim poslom koji je delikatan, to dilati javnosti, i ne zato što vi mediji to ne biste trebali znati, nego zato što postoje faze kada vam i vlada i svi trebaju dati taj dio što ide u javnost, a između toga postoje procesi za koje vi ne znate kako ćete završiti. I ono s čim je ovdje završio, dakle ovaj dio teme, odnosno vi možete dalje pitati, ali dakle, što se zapravo sada događa? Zašto vlada ne pada? Ako ne promatramo onaj njezin aktivni dio da neko kaže ja, zašto ne pada? Zato što imamo toliko nemoćnu oporbu da ona ne može ni same sebe uvjeriti, to je ono što im je Pupovac rekao. Da. Bernardiću moj, šta da radim? Da tebi dam. Znači, dezintegritet oporbe koji se dogodio, gdje oni nisu čak niti shvatili koliko će praćenje ovako velike dimenzije kao što je Agrokor donijeti im pravi trenutak da zaista uvjere, gledajte, da je oporba ozbiljna. 5 do 10 zastupnika bi se, bez obzira da li oni ponovno ulaze u nekakav budući mandat, neko bi razmišljao o svom osobnom integritetu i rekao, ja zaista nešto neću pratiti. Evo, gospodin Ronko je razmišljao pa istupio iz SDP-a. On je čak napravio obrnutu poruku. Da, ali njegova poruka je zapravo krik slabosti onog što radi oporba. Možda te poruke ne bi bilo da je SDP posložen. Gospodine Vuletić, kad smo već kod ovog odvjetnika Šavorića, pokrenut je i postupak, to znamo, disciplinski protiv njega i još dvojice kolege zbog sukoba interesa. Zanimljivo je bilo slušati, to sam već rekla, kako je predsjednik vlade nije znao, pa pozna, pa iz srednje škole, pa iz ovog. U osnovne škole se nisu znali, ali su se onda upoznali. Da, ali tajming mailova je gotovo svi mi u medijima, odnosno novinari su primijetili, fantastičan. Taman kada pomisle da su se obranili i dolazi nova doza mailova i kreće ponovo obrana. Samo obrana je sve slabija i slabija. Više nema ni predsjednik vlade tu samouvjerenost koju je imao sada kada izlazi pred novinare. Ni pitanja više nisu toliko ugodna, nisu ni odgovori više tako kratki. Pomalo gubi živce, vidi se. Međutim, ovo je ozbiljna stvar. Javnost je zabavljena i političke sfere sa medijima, ali ovo je vrlo ozbiljna stvar. Dakle, kako se usvaja zakon o postupku izvanredne uprave je izvan svih standarda demokratskih društava. Dakle, imate neko odvjetničko društvo koje se sastaje u restoranu, putem mailova razmjenjuje sa potpredsjednicom vlade. Predsjednik vlade kaže da je čist ko suza, da nije poznavao tog čovjeka, onda ispada da su zajedno išli u srednju školu i da se znaju sa fakulteta. Ne znamo tko je bio u radnoj skupini, mistificirano je. Na kraju na posebnom parlamentarnom povjerenstvu potpredsjednica vlade kaže potpuno smiješno da je ona sama pisala taj zakon. Dakle, ja sam rekao na jednoj konferenciji za tisak da ovo mene podsjeća na školski primjer u teoriji kaznenog prava što se zove udruženi zločinački poduhvat. To možda zvuči malo ekstremno, ali dakle, koje obuhvaća članove vlade, odvjetnička društva, vjerovnike, u prvom slučaju buduće vjerovnike, koji su na kraju postali značajni vjerovnici. Ja ću vas podsjetiti ekonomski da prije stupanja zakona na snagu, na pravnu snagu, 29% potraživanja je otpadalo u ukupnoj masi na Sberbank i VTB, na ruske vjerovnike. Nakon
stupanja na pravnu snagu zakona o postupku izvanredne uprave, nakon roll-up kredita predvođenog Knighthead Capitalom, ukupni masa, kako se procjenjuje u sadašnjem nacrtu nagodbe, koja proizlazi za ruske i američke vjerovnike zajedno više od 50%. Dakle, možemo govoriti praktički o neprijateljskom preuzimanju rusko-američkom zajedničkom. Šavorić, vidimo iz ovih kontakata da je Šavorić kontaktirao i sa ruskom stranom. Znamo da je potpredsjednica vlade, bivša koja je sad dala ostavku, išla na gospodarski forum u Sankt Peterburgu i da je tamo imala ozbiljne kontakte sa ruskim gospodarstvenicima i ruskim službenicima. Dakle, vidimo jedan rusko-američki zajednički dogovor gdje se potiskuju hrvatski nacionalni interesi. I vidimo jednu ulogu vlade, odnosno hrvatskih dužnosnika koji to omogućuju sve, uz potpuno kršenje parlamentarne procedure, mistifikaciju, sastanke u nekim restoranima, kao što je ovdje već spomenuto, vlade u uređenim zemljama padaju za puno manje od ovog. Ovo je stvarno sve skandalozno. Skandaloznije i ne možemo vjerovati da ova vlada još ovako stoji. Znamo i zašto stoji. Imali smo prilike čuti zbog govora. Ali gospođu Benčić bi zamolila pa ćemo završiti što se tiče Agrokora. Činjenica je da građanima, a ni medijima nije rečena istina. Ja to tako lijepo kažem, jer tako su mi rekli da moram reći na televiziji. Da potpredsjednica vlade nije govorila istinu. Sada se uspostavilo da ni predsjednik vlade nije govorio istinu. Da. Cijeli ovaj slučaj mene podsjeća kao da imate onu klasičnu trilemu. Dakle, ne možeš biti premijer, govoriti istinu i poznavati Čavorića. Znači, nešto od toga ne može postojati u toj cijeloj priči. Otvoreno se, to je jasno sada da se lagalo, dakle, ili nije se govorila istina, i to o izuzetno bitnim pitanjima. Dakle, pitanjima koja predstavljaju strateške nacionalni interes Republike Hrvatske. Istovremeno ja bih rekla da na samom tom početku procesa je propuštena prilika, jer zaista cijela ta priča sa Agrokorom i urušavanjem Agrokora je otvorila jednu priliku da restrukturiramo uopće način poljoprivredne proizvodnje i plasmana tih proizvoda i osiguramo plasman za domaće proizvode i smanjimo stope koje imamo uvoza. I Zadruga za etično financiranje je dala zaista prijedlog na koji način riješiti krizu u Agrokoru transformacijom Agrokora postane zapravo vlasništvo proizvođača i to mali proizvođača koji će i opskrbljivati Agrokor, a koji su između ostalog i bili mali vjerovnici samog tog Agrokora. Naravno, taj prijedlog je odmah odbačen, jer u tom prijedlogu zaista se ne bi mogli veliki interesi koji postoje očigledno oko Agrokora namiriti, ali to je bila izuzetna prilika za restrukturiranje i poljoprivrede Hrvatske, ali i velikog dijela hrvatskog gospodarstva. Podsjetit ću vas. Mogli smo krenuti u smjeru solidarne ekonomije koja se zaista temelji ne samo na kompeticiji i utrci prema dnu, nego na tome, na suradnji malih proizvođača kojima država omogućava da zaista mogu preživjeti ovu globalnu utakmicu, dajući im priliku da imaju direktan plasman. Podsjetio bih vas, što se tiče struke, ja ne znam toliko, ne bih sad ove šire ekonomske rasprave, mislim, ja predajem na najvećem ekonomskom fakultetu u državi, ali ne bih uvozio u rasprave o tržišnoj ekonomiji i nekim alternativama. Ali kad govorimo o ovoj konkretnoj temi, ja bih vas podsjetio da je, znači, istina, gospodin Relković je u pravu. Vlada može kontaktirati vanjske stručnjake i za to ih mora platiti. Jer onaj koji radi besplatno, na kraju nikad ne radi besplatno, koji radi pro bono. Ali ja bih vas podsjetio da konkretno, dakle, govorimo o vrlo jednom specifičnom stručnom području, a to je insolvencijsko pravo. Dakle, stečajni, prestečajni postupci. Da konkretno u ovom postupku vlada je kontaktirala naše vodeće stručnjake i oni su se svi izjasnili da baš ne podržavaju ovako rješenje. Okay. Profesorica Garešica Pravnog fakulteta, naša vodeća stručnjakinja za insolvencijsko pravo, je izašla sa 11 teza. Ja se možda ne slažem sa svima njima u potpunosti, ali u kojima je ona oštro protiv, dakle struka je rekla oštro protiv ovog zakona. Vidjeli smo se ove komunikacije, jedan naš vrsni stručnjak, profesor Miladin sa Pravnog fakulteta u Zagrebu, da kojeg su kontaktirali neformalno, da je isto iznio svoje rezerve, ozbiljne rezerve u vezi ovakvog rješenja. Dakle, vlada se nije koristila najboljim što imamo u tom području, profesorom Miladinom, profesorom Garešić i tako dalje, nego se koristila nekim odvjetničkim uredom koji ima sumnjive kontakte. Vlada je mogla, razlozi su bili hitni, vlada je mogla kontaktirati naše najbolje stručnjake u tom području, zato imamo pravne fakultete, zato imamo ekonomske fakultete,
koji prate komparativno stanje uređenja u Europi i mogli su vrlo brzo reagirati. Oni su bili upoznati s tim rješenjem i izjasnili su se protiv takvog rješenja. Struka je rekla ne. Odlično. E sada, gospodine Relkoviću, vas ću zamoliti da prokomentirate. Doktor Vuletić je rekao da je profesor na jednom od najboljih i najvećih ekonomskih... Najvećih. To je činjenica. Najbolja je ocjena, a najveći u svakom slučaju. 14.000. Najveći fakultet ekonomski u Hrvatskoj. Pa onda mi molim vas recite, s obzirom da ste fantastičan ekonomski analitičar, politički analitičar, dokazali ste se sa projektom Mostom ne jednom, već dva put. Molim vas da mi prokomentirate, imali ste prilike vidjeti program Živog zida. E sada, s obzirom doktore ekonomije, kad sjedite... Ja sam doktor pravnih znanosti. Dobro, ali izrekste... Predajem ekonomista. Ekonomiju. Molim vas, da mi objasnite. U jednom od vaših silnih programa koje imate, ima tu odličnih stvari. Jedno je gospodina Relkovića ili mene? Tiskanje novca, izlazenje iz Europske unije, što su svi političari redom, gospodin Relković odgovorit, svi političari redom rekli da bi otprilike za 2 godine Hrvatska bila na koljenima, mislim, bit će i ovako i onako, ali sa politikom koju je Živi zid predstavio, da bi to bilo samo ubrzano, da se ne može tiskati novac, ne ući u eurozonu i još pritom izaći iz Europske unije. Gledajte, kada se promatra element po element, nešto može biti moguće. I Velika Britanija izlazi iz Europske unije, znači moguće je izići iz Europske unije. Pitanje je što Hrvatskoj donosi plus minus svakog od poteza i što je cjelina. Dakle, što je ta velika slika? Ja promatram poruke kroz veliku sliku koja se zove politička poruka. I kako vam to ne moram izgleda? Znati do koje razine bi netko nešto učinio. Da li je to samo politička poruka koja neće biti provedena, jer vi ste imali u Europi jedan veliki slučaj koji znamo kako je završio, to je Grčka, gdje su obećanja bila radikalna, a ista osoba je provedbu učinila bitno drugačije. Možemo mi Most. Tako je, ali govorimo o uspješnoj pobjedi. Dobro. Govorimo o slučaju pobjede. Dakle, to se dogodilo u Grčkoj. I vidjeli smo da obećanja nisu ni blizu provođene. Da su u provedbi, da Cipras nije išao putem kojim su išla obećanja. Ja govorim, u ovakvom modelu obećanja vi politički, kad promatrate prostor, vi gađate određenu publiku. Vi u tom što gađate, možete vrlo sigurni biti da je vaš prostor 10-15% i da je on vrlo siguran. Možda čak i više. Tako je. Ako dođe kolateralni autogolovi, ne ako vi, nego kolateralni autogolovi vam donose čak i više. I u pretvaranju, u jednom prosjeku po izbornim jedinicama, procjenjujući gdje je ranije jače ili slabije stajao Živi zid, gdje smo po nekim anketama dobili značajan rast, kao što je recimo Riječki bazen i 8. izborna jedinica, mi možemo procijeniti kako bi Živi zid danas, da su izbori danas, završio. Ja sam nedavno napisao da bi to završilo na 20 mandata. 20 autentičnih mandata u kojima više ne bi bilo potrebno da na njima participira snaga? Ne, ovako ću reći. Promijenimo Hrvatsku, profesor Lovrinović i određeni... Gospodin Aleksić, da. Međutim, gospodin Aleksić iznimno daje ozbiljnost listi Živog zida, a samo jedan. Znači, on daje jednu ozbiljnost koja u percepcijskom smislu, ne, ja ne govorim u pozadini, to ja ne znam, ja nisam insider, ne mogu dati... Ono ko daje ozbiljnost, ja se moram... Ne mogu dati Pernar ili Sinčić. Ne mogu se složiti s vama, nekako najveću ozbiljnost daje gospodin Bunjac. To što se tiče medijskih istupa i što se tiče svega, što se tiče Živog zida, gospodin Aleksić je bio nekoliko puta tu, tako da u odnosu... U smislu onog što birači vide, dakle, vi možete biti... Bunjac nastupa daleko oštrije, to može donesti više glasova, ali određenu ozbiljnost daje upravo snaga. Ali ne vjerodostojnost. Ako Živi zid izlazi, to je drugo što vi znate, ako Živi zid izlazi u takvom jednom samostalnom, ovo je samo jedan dodatak paketu, Živi zid više ne treba nikoga kao pomoć i on zaista može kapitalizirati 20-ak mandata. U tom trenutku vi praktično više nemate mogućnost drugčije vlade od velike koalicije ili manjinske vlade gdje bi manjinski dio od velike koalicije podržava onu drugog. Ako Živi zid ne promijeni kao i Cipras, nakon izbora i kaže mi ipak idemo participirati.
To se nikad neće dogoditi. To je ono ako ja što mogu nešto reći o programu Živog zida ovdje, ako mi je dopušteno, znači to je cijela vrijeme i strategija politička. Kad govorimo s jednim od poznatijih političkih stratega u Hrvatskoj, znači Živi zid neće ulaziti u nikakve koalicije sa strankama koje su već obnašale vlast na državnoj razini. I zapravo to je cijela ideja da ih natjeramo sve u veliku koaliciju i da se pokaže da su oni i mi. E sad, molim vas, dajte mi nekoliko rečenica, barem nekoliko rečenica o programu. Malo ste to dosta paušalno, ste prošli preko puno tema. Prvo, nigdje ne postoji štampanje novca u programu Živog zida. Ono za što se Živi zid zalaže jest povratak monetarnog suvereniteta u hrvatske ruke. Hrvatski novac u hrvatskom džepu. To je ideja Živog zida. I upravo zato smo protiv ulaska u eurozonu. Nije istina da imamo, da moramo ući u eurozonu, odnosno u treću fazu Europske monetarne unije. Ujedinjeno Kraljevstvo i Danska formalno pravno ne moraju jer zbog protokola uz Lisabonski ugovor nisu time obvezane. A neke države koje su formalno pravno obvezane, poput Švedske, pametnom monetarnom politikom centralne banke drže se izvan konvergencijskih kriterija tečaja i ne ulaze u euro. Mi se zalažemo za referendum za sva pitanja, to se vraćamo na početak, pa i za pitanje referenduma koje u Hrvatskoj nevjerojatno otežan. Dakle, političke elite se boje referenduma. Jedino su htjele referendum za Europsku uniju. I tad je smanjen. Danas je nemoguće referendum za bilo koje pitanje organizirati. Dakle, ono što valja u Švicarskoj ne valja u Hrvatskoj. Pa bi nije bilo nemoguće za brak. To je bila jedna veliki pokret. Dakle, mi se zalažemo idejno, bez obzira na koje pitanje, da narod odlučuje na referendumu. To je naša ideja. Dakle, ne odlučuju političke elite, šavorići, oni koji potežu sa koje u briselskim hodnicima, nego da odlučuje narod na referendumu, da vratimo odlučivanje tamo gdje mu je mjesto, da reformiramo hrvatsku politiku. Dakle, mi se zalažemo za drugačiju monetarnu politiku i znamo koje su sredstva za njegovo ostvarenje. Pustit ću vam da završim. Prvo, molim vas, ja nisam dovršio, molim vas, program Živog zida. Pa molim vas, gospođo Hana, pustite mi da dovršim par rečenica oko programa Živog zida. Zaintrigiralo ovo što ste rekli da ih želite natjerati u veliku koaliciju. Politički. Da, e sad mene zanima, u tom trenutku najviše će ispaštati opet građani. Zašto? Dođe li do velike, pa zato što smo vidjeli jedne i druge na vlasti, jel tako? A da, tu se slažem s vama. Znači, i dođu li sad i jedne i druge. To je proces obrazovanja, edukacije. Do toga na kraju da ćemo doći do situacije da ćemo imati 76 zastupnika. I to je dakle plan kako doći do 76? Dakle, isključivo sa onim snagama koje nisu bile. I za nam, na tom ne treba javni bilježnik i slične ideje koje ste vi imali, gospodine Relković. Dakle, mi svojim uvjerenjima pokazujemo, dakle, isključivo sa onim snagama koje nisu obnašale vlast u državi. Dakle, tiskanje novca, to nije dio programa, nego je povratak monetarnog suvereniteta u ovu zemlju. Što ste drugo rekli, da će doći do potpune propasti kad bi se proveo program. Ja sam citirala što su rekli ovdje saborski zastupnici. Često sam u raznim emisijama, ja sam bio prije i pravni savjetnik Udruge Frane. Slušao sam razne ekonomske analitičare koji su govorili o tome da u slučaju konverzije kredita u švicarskim francima da će doći do propasti nacionalnog gospodarstva, nevjerojatne krize. A nakon konverzije što se dogodilo? Smanjio se udio loših kredita i poboljšalo se stanje u bankarskom sustavu. Dakle, sad slušamo te zlokuge proroke plaćene iz Washingtona, Brisela o tome da slušaju kako je ovo nemoguće. Mi vam govorimo da je to moguće. Da su drukčija stvarnost i drukčija rješenja su moguća. Da je Hrvatska na začelju, europskom začelju i da ostaje zacementirana tamo. A to će nam upravo učiniti eurozona. To govori ekonomska struka. Teorija optimalnih valutnih područja za koje je Mundell dobio Nobelovu nagradu za ekonomiju kaže da euro nije optimalno valutno područje i da u takvoj situaciji zemlje centra, industrijski razvijenog centra, Njemačka, imaju benefit, profitiraju, a zemlje periferije zaostaju. Portugal, Španjolska, Grčka, uostalom i Hrvatska. I to je sigurno, dakle, to je ekonomska zakonitost. Dakle, mi pristajemo da budemo vječno na europskom začelju. Mi smo gubitnici tranzicije. Mi trebamo drugačiju politiku. Dakle, sigurno nam neće pomoći eurozona. Otkad smo ušli u Europsku uniju, sigurno sad ima više, razgovarao sam s nekoliko kolega demografa, ima nas manje od 4 milijuna, makar službeno, ne znam ili nemamo službeno. Moramo nešto učiniti. Moramo radikalna rješenja poduzeti. Ali evo, ja vas moram pitati, evo gospođu Benčiću pitati, ulazak u Europsku uniju je ujedno i omogućio hrvatskim građanima da napuste Hrvatsku i da odu trbuhom za kruhom za bolji život. To je onaj koliko plus, toliko i minus, jer nas je sad manje u državi, ali činjenica je da ti ljudi sad žive bolje.
Ma da, ali svakako nam to nije trebao biti cilj i svakako se s time ne smijemo pomiriti. Dakle, demografsko pitanje je jedno od ključnih pitanja u Hrvatskoj, ali se ono neće i ne može rješavati restrikcijama, zabranama ili poticanjem žena da budu 15 godina doma na socijalnoj skrbi doslovno, pa onda očekiva da ćeš 45 dobiti posao jer neće. Nego onim politikama koje su i u razvijenim zapadnim zemljama zaista pokazala se kao dobra rješenja, kao što su Nizozemskoj, Danskoj i tako dalje. Mi trebamo primjenjivati ta rješenja. Da bi mogli primjenjivati ta rješenja, mi moramo nekoliko stvari, i to se slažem, radikalno odrezati u Hrvatskoj. Prva stvar koju trebamo je pomiriti se da smo mi mala zemlja. Mi smo mala zemlja, ima nas 4 miliona, u najboljem slučaju, teritorijalno također nismo veliki, po nekakvom gospodarskom, ekonomskom outputu također smo mali, odnosno na začelju Europe. I ako ćete tako razmišljati, vidjet ćete što ćemo biti mali. Ne, mi moramo to priznat i reći da, to je sada ta situacija, ali to ne mora biti tako. Ali mi moramo neke reforme, prvo reformu teritorijalnog ustroja, riješiti jer mi ne možemo financirati 500 i nešto općina i imati 21 županiju jer smo mala zemlja koja nema dovoljno novaca to financirati. Dobro, skačemo s teme. Sad se s demografije prošli na teritorijalni preustroj. Ja govorim, šta je ljude otjeralo iz Hrvatske? Kada vi nemate perspektivu promjene da će se nešto promijeniti, da će nešto krenuti na bolje, da u sve negativne pokazatelje politike ostaju iste, tada selite van. Dakle, ljudi ne sele samo i isključivo trbuhom za kruhom. Sad sam upravo razgovarala s jednom kolegicom sa ekonomskog fakulteta koja mi je rekla, baš su radili analizu, koja je pokazala da je jako velik broj ljudi koji su zadnje dvije godine otišli, su oni ljudi koji su već imali posao u Hrvatskoj, pa su otišli za boljim poslom, zato jer ne vide perspektivu i zato jer mi kvaliteta života ovdje opada. A opada im iz razloga jer smo kooptirani od strane nekoliko političkih stranaka koje su napravile čitav sustav od općina, županija, agencija, ovih oni, koji služe isključivo i samo njima kao feudi koje dijele svom članstvu. I dakle, to je ono što trebamo prvo odrezati. Izlazak iz Europske unije sigurno nije opcija za malu zemlju na periferiji kao što ako smije, Hrvatska. Ako smijem se referirati od demografije do teritorijalnog preustraja, izlazak iz Europske unije. Ako smijem ja odgovoriti, smijem se referirati na vas. Dopustite ja sam vama, da, nisam vas prekidala, vi sad mene prekidate, ali u redu. Dopustite mi, mislim da imam jednaki položaj. Jeli? Znači, Hrvatska jest mala zemlja, ali mi smo vrlo jako svjesni da smo mali zato što smo stavljeni u poziciju da budemo mali od elita, i to svjetskih elita. Hrvatskom se, nažalost, ne vlada hrvatski narod, zato se zalažemo za referendum, nego se vlada iz Buzina, iz Brisela, iz Washingtona. I mi ne želimo više takvu situaciju. I nama je jasno, koliko god su hrvatske političke elite korumpirane, poslušničke i tako dalje, da ova situacija će se nastaviti i da to moramo promijeniti. I zato se zalažemo za referendum o izlasku iz Europske unije, na što imamo pravo. To je legitimno pravo. Naravno, šta će biti nakon toga? Imate to situaciju, je vaša odgovornost. Vi imate situaciju kad na prvom referendumu o pristupanju u Europsku uniju da ste imali preko 45% ljudi koji zapravo su bili protiv. I niti jednu parlamentarnu političku stranku koja bi predstavljala 45% populacije. Dakle, imali ste ispiranje mozga, kao što imate sad sa eurom. U redu. Sad samo htio za demografiju. Meni je jako drago što je na Kongresu Živog zida govorio i dr. Stjepan Šterc, jedan od naših vodećih stručnjaka za demografiju, koji je bio prije u HDZ-u pa je razočaran HDZ-om. I HSP-u. Dobro, ako niste znali. Ne znam, imate neku mržnju prema nekim strankama. Nešto. Bio je u raznim... Recimo, HSP zaista nije neka moja omiljena stranka, ja ne mrzim, a nije ni HDZ. Ne, sigurno ne mrzim. Ja ali HSP je okay, sa demografije možemo se mi sad vratiti. Znači, i on je ponudio konkretna rješenja. Dakle, čovjek koji je stručnjak, koji se bio i ovdje u emisiji sa gospodinom, čuli smo. Znači, zalagao se za irski model i mi ćemo usvojiti irski model rješavanja demografske politike. Gospodine Relkoviću, nisam sada stigao oko teritorijalnog preustraja. Pa, gospođa, malo ste preširoko. Pa, zato što je gospođa spomenula 700 tema različitih. Gospodine Relkoviću, ali sve ću vas zamoliti komentar na političke stranke trenutno u Hrvatskoj. HDZ, SDP dobro nam je znan. SDP dva puta na vlasti, HDZ sve ostale puteve na vlasti uz pomoć Mosta. Most pada rapidno. Imali smo prilike vidjeti istraživanje koje je napravio Ipsos Puls, koga bi građani htjeli vidjeti za premijera. To istraživanje je stvarno jako zanimljivo. Andrej Plenković prvi. Ako se ne varam, gospodin Sinčić je treći.
gospodin Petrov, no zanimljivo... Anka Mrak-Taritaš. Anka Mrak-Taritaš druga, no zanimljivo mi je da predsjednik oporbe ima punih 4,7 i on je na posljednjem mjestu, znači toliko mu... Tu se vraćam kod onih vaših autogolova na kojima raste zapravo Živi zid. Jel vi mislite da će se ovaj SDP trgnuti ili mislite da jednostavno morat ćemo dočekati neke izbore pa onda Živi zid da uđe sa nekih 20-25 zastupnika u Sabor, a da saborski zastupnici SDP-a gledaju Sabor kao turisti? Ovako, SDP bi trebao učiniti relativno slično kao što smo čuli za Hrvatsku, priznati da je manji od onoga što je često glumio da je. On je terenski prvo izgubio, dakle to se vidjelo na lokalnim izborima, on nije radio kvalitetan teren, on se nije pomlađivao na način na koji je to trebao učiniti i on je izgubio, on je postao djelomično balon, balon gore koji je postojao. To je Zoran Milanović svojom jednom... što god mi o njemu mislili, jednom politikom koji je znao baciti kartu kad treba na stol i pokriti ono što se nije vidjelo. Znači, taj SDP mora priznati da on ne može više zagrabiti onoliko koliko je mogao doći do nekakvih 30%. Međutim, ono što se događa HDZ-u, dakle SDP se mora pokušati reintegrirati, ja ne znam je li oni to znaju, to je njihov posao, to nije naš posao. Naš posao je promatrati da li to rade, za sad to ne rade. HDZ je ušao u fazu koju je vjerojatno jedno vrijeme baš zbog pada, ne pada anketnog, anketni pad je manje bitan, nego pada organizacijskog SDP-a. HDZ je vjerojatno rekao, ok, nemamo više velikog protivnika, nismo u velikom problemu. Tada počinjete biti u velikom problemu, jer vi ne morate pasti zato što nemate protivnika, vi možete pasti zato što baš mislite, uzet ću jednu biblijsku sliku, što ste Golijat. Znači, tada vam počinje funkcionirati nešto negativno kod vas. Njihove struje su se vjerojatno sada morale smiriti, jer je situacija njima vrlo neizgledna kad bi išli u izbore. Međutim, to što nema, osim Živog zida na ovom dijelu... Šta je s Mostom se desilo? Most nema nikakvu politiku. Most još uvijek, ja sam ga nazvao kružnim tokom, ljutili se oni ili ne, oni zaista ne znaju izići iz onoga što su se našli. Oni ne znaju koji je put izlaska. Ja se ispričavam kad sam rekla da ovi koji nisu govorili istinu, tu nije ni na kraju uspostavilo se, ni gospodin Božo Petrov također nije govorio istinu. Isto tako su trebali prevenirati još prošlog ljeta i reći da u te faze smo bili uključeni, znamo to i to. Ne možete vi primati maila reći da nešto ne znate. Da li ste vi aktivno? Pa mislim da mi čak ni za stolom ne vjerujemo ni da se financijski okoristio niti Andrej Plenković, ni Božo Petrov. Ali pitanje odgovornosti onog što imate bilo na stolu. I reci narodu ono što je... Ja sumnjam u to, ali da se nije iskoristio. Da završimo ovu priču. Mislim da je Hrvatska još uvijek, ako to ne prepoznaju HDZ, SDP, bit će im kasno, još uvijek čeka opciju i tu... Tako je, tu Živi zid misli da će to doći kao u nekim državama. Mi nismo u toj fazi, mi smo u toliko još dijelu tranzicije da ja ne očekujem mogućnost da velikom koalicijom automatski će rast neko drugi. Znači, može rast neko četvrti ili peti. Gospođo Benčić, kako vi gledate na ove tri stranke, ali sad velike, ali Živi zid je sad velika stranka, kako stvari stoje? Ja zaista očekujem da do ljeta nastavili snimati se spotovi u SDP-u, bit će drugi. Da, dobro, sa SDP-u je suvišno trošiti riječi. Dakle, SDP je stranka koja sada zaista će ili napraviti neki vrlo radikalan potez, dakle, potpuno promijeniti strukture vodstva, doslovno sve raspustiti i onda pozvati građane koji žele graditi iz početka socijaldemokraciju da to naprave, ili će ovako tavoriti. Oni mogu još ovako tavoriti, ali će pas na nekakvih 15% nakon sljedećeg izbornog ciklusa još više i tako dalje. I postaće jedna stranka koja će otići u povijest. Onog čega se tu trebamo bojati je Vučić scenarij koji se dogodio u Srbiji. Međutim, s druge strane, HDZ ima toliko afera da zapravo Plenković svakako ne može izvesti to što je izveo Vučić u Srbiji. Ono što se događa sa Živim zidom i što ja svakako primjećujem u njihovoj politici je da oni su zaista neke probleme izuzetno dobro detektirali. Smatram da to jesu neka od pitanja, ključna pitanja oko čega bi se trebalo na političkoj sceni razgovarati, ali da do sad nisu iznjedrili konkretna rješenja.
prošlo je već zaista dugo vremena da su u parlamentu, a sada čujemo da će ići... Ovo je već sad, ne znam koji puta da me prekidate, a da primjerice nismo vidjeli paket oko ovršnog zakona još uvijek u Saboru. Vidjeli smo ga, poslali smo ga, to nije istina. Sada ste rekli da ćete poslati cijeli paket. A poslane su izmjene i dopune. To nije istina, ne pratite parlamentarnu proceduru. Htjela bih reći još jednu bitnu stvar. Pričate ovako. I neki... Vidjela sam. Vidjeli ste prijedlog izmjena i dopuna ovršnog zakona? Da. Čitali ste? Vi ste pravnica po struci? Da, jesam. Čitala sam prijedlog izmjena. Kluba zastupnika Živog zida i Snage. Da, tako je. I da pače, ja ću reći da je jedan od meni najdraži zastupnika, baš gospodin Aleksić, jer on radi točno ono što dakle, što je upućen je u proceduru. Upućen je u proceduru. Da dovršim do kraja. A kažete da ništa... Smatram da ono što je loše kod Živog zida je da određenim istupima, kao što je to izlazak iz Europske unije, možda od sebe otjeraju zapravo i one glasače koji bi glasali za njih, jer se boje nekih rješenja za koje i sami vide da nisu dobra, za naše poduzetnike nisu dobra, za male i srednje poduzeća koja ipak ovise o izvozu u Europsku uniju, to svakako nisu dobra rješenja. Oni zapošljavaju najveći broj naših građana, mi napokon imamo nekakav rast u otvaranju novih radnih mjesta, to gospodarstvo i rast izvoza koji se događa i rast industrijske proizvodnje koji se događa nije zato jer smo mi proveli strukturne reforme, nego zato što su naši mali poduzetnici uspjeli preživjeti usprkos svemu što im država radi, a imaju nekakvu pozitivni utjecaj rasta na evropskom tržištu. Znači, to je apsolutno nešto što bi na njih loše utjecalo. I treća stvar, ono s čime se apsolutno slažem je pitanje eurozone. Mislim da Hrvatska svakako nije spremna za eurozonu. I baš iz ovog razloga koji ste vi naveli, vi imate unutar Europske unije prevelike asimetrije. Imate jednu Njemačku koja vuče jako veliki suficit. To izrazito negativno utječe na ekonomije zemalja periferije. Iz tog razloga je i Europska komisija sad ograničila ne samo deficit koji može biti do 3%, nego je sad napokon ograničila i suficit koji može biti, nažalost, maksimalno duplo, dakle 6%. I to kad ste vi imate zajedničku valutu... Opet 700 tema, smijem odgovoriti. Može, ali prvo da mi vi prokomentirate, ali bi bilo u redu. Ja bih prije toga molio odgovoriti na ovo što je referirano na Živi zid. Molim vas. Dakle, što se tiče konkretnih prijedloga. Živi zid je prvi u Hrvatskoj uputio u proceduru, ja sam bio osobno u radnoj skupini, zakon o posebnom porezu na imovinu kreditnih institucija, takozvani porez banaka. Hrvatska je jedna od rijetkih zemalja u EU koja ne oporezuje posebno banke. Mi smo to uputili i bilo je koncipiran po uzoru na poljski model naš, dakle u zakonu o proceduri u Saboru konkretan prijedlog da se izravno sredstva od oporezivanja banaka su namjenski prihod za demografsku obnovu. Hrvatske banke su prošle godine imale dobit više od 5 milijardi kuna. To je dobit koja ide van. To može ostati u zemlji. Dakle, upućujemo konkretne prijedloge. Konkretno smo uputili više prijedloga izmjena i dopuna ovršnog zakona i shvatili smo da ništa ne možemo dobiti sa prijedlogom izmjena. Treba ići s paketom. Vi kažete da ne mogu. Pa nije ni vlada uputila ovršni. Nije ni vlada uputila ovršni zakon. Niste ih trebali čekat. Trebalo je odmah na početku ići. Ovršni zakon je jedan od najvećih institucijama do ovršnog zakona i svi pratećih sa paketom izmjena koje zaista. To nije SDP učinio, to nije činio HDZ. Hoćete to vi sami učiniti? To učiniti. Mi smo već dva puta uputili izmjene i dopune ovršnog zakona koje nisu prošle u proceduru. Kada se stranka koja je izrasla na jednom i tom ključnom pitanju, onda je to paket sa kojim dolazite u Sabor i ako treba tri godine svaki dan insistirate. Sad me gospođa prekida, evo ja se mogu tu zavjetovati u ovoj emisiji. Imaćete ovršni zakon po uzoru na slovenski model. Dakle, moderni ovršni zakon bez sudjelovanja javnih bilježnika, bez troškova postupka odvjetničkih većih od iznosa glavnice, dakle plus glavnica, s elektroničkim vođenjem postupka, znamo o čemu pričam kad govorimo o ovršnom zakonu, do kraja godine u proceduri. Pa ćemo, prvi u Hrvatskoj, nikoga nije do sad napravio. Dakle, taj Živi zid koji nema stručnjake, koji su sve neki... Molim vas, me nemojte prekidati. Koji su nekakvi zgubidani i slično, će jedini, dakle ono što HDZ nije uspio, jer izmjene i dopune postojećeg ovršnog zakona već su 15 godina, što SDP nije uputio proceduru, što nije ni Glas, ni Mrak, Taritaš i ne znam sve koji su se smijenili na vlasti, Živi zid će to uputiti. Evo, ja se zavjetujem tu u ovoj emisiji da će to biti tako. To je što se tiče konkretnih prijedloga. Dakle, prvi smo predložili porez na imovinu banaka,
što i postoji u Europi, Hrvatska ga jedina nema, jer u Hrvatskoj naravno banke su valjda ugroženi dio Što se tiče gospodarstva. Porez na imovinu vam neće riješiti pitanje poreza na dobit, odnosno dobiti koji iznose van, ali to vjerojatno znate. Postoje dva modela, oporezivanje dobiti i imovine. Ako oporezivate cijelu imovinu, onda imate veće prihode, a dobit samo ovisi o poslovnom rezultatu. Mi smo se odlučili za ovaj bolji model cjelokupne imovine, ali smo otvoreni naravno za stručnu raspravu, samo nema stručne rasprave, nego se samo odbijaju naši stručni prijedlozi. Što se tiče gospodarstva. Profesor Lovrinović kaže da je Hrvatska jedan statistički misterij. Smanjuje se broj zaposlenih i smanjuje se broj nezaposlenih u Hrvatskoj. To je poboljšanje. Ljudi odlaze van iz zemlje i zato se stvari nominalno poboljšaju. Iako neko dobije slučajno honorar veći od 2.500 kuna, momentalno se briše. Mislim, to isto ne možemo zabraniti. Mi smo i tekako svjesni da ulazak u Europsku uniju nije značajno doprinio ekonomskom položaju Hrvatske i da ova država zapravo umire. Mi gubimo naše stanovnike. U zadnji smo 3 minute, pa ću vas samo zamoliti da mi vi prokomentirate HDZ i SDP. I, mislim, žao mi što vas moram pitati, ali evo i vi video predsjednika SDP-a da prokomentirate s obzirom da... Gledajte, ja sam danas održao nastavu za nekih, ne znam, preko 150 studenata. Radim puno prijedloga, pišem radove i ja vam nemam vremena se baviti. Sigurno vas zanima što ovo podvara. Meni su svi oni isti, SDP i HDZ, to mi je potpuno isto i nemam se vremena baviti tim videima. I ja bih rađe komentirao neke konkretne stvari. Recimo, gospođe, uopće me to zapravo ne zanima, video Bernardića, koga u briselskim hodnicima povlači za sako ili za nešto drugo, pa vidjeli smo svi na televiziji. Jel? Ono što mene zanimaju konkretna rješenja, ono što, za što se možda nisam uspio referirati, je teritorijalni preustroj. Hrvatskoj je zaista nužno treba teritorijalni preustroj i drugačiji izborni sustav. To je ostalo mi Ustavni sud rekao u svojoj. Samo ću vas za kraj zamoliti, jer imamo 2 minute, da mi prokomentirate. Gospodin Radimir Čačić je ovdje bio gost kao bivši ministar gospodarstva. Komentirao je naravno cijelu priču oko Agrokora. I između ostalog i on i gospodin Panenić, mnogi su rekli da je ovaj veliki uspon Živog zida, da ih jako podsjeća na veliki uspon tada stranke Orah, koja je strelovito uzletila. To je po meni neusporedivo. Mislim, možda usporedivo recimo snaga i takve manje stranke, ali Živi zid... Oni nikad nisu išli tako visoko kao... Da, Živi zid je posve jedan drugačiji politički fenomen i on je dio te nekakve globalne promjene. Promjene globalne paradigme koja dolazi do Hrvatske, gdje ljudima je već dosta elita, dosta im je tome da se priča moramo sad u Europsku uniju, sad moramo u euro, sad moramo u NATO, sad moramo poslati našu vojsku da čuva mir u Afganistanu. Zamislite, više od 2 milijarde kuna smo potrošili na misiju, mirovnu misiju u Afganistanu. Šta naši ljudi rade u Afganistanu? Kakvog interesa Hrvatska ima zapravo podupirati okupaciju jedne strane zemlje, ako ćemo suštinski pričati to? Evo, gospođo Benčić, za kraj da dam i gospodine Relkoviću rečenicu za kraj. Sudbina Hrvatske. Samo ću reći, dakle, naravno, tko god to bio, sad su to HDZ i SDP, kakvi god bili najjači, netko bi morao sjesti većinskom snagom, promijeniti, reći to tako, arhitekturu, kompletnu izbornu arhitekturu, dakle, od predsjednika države, kojeg imamo zaista sa ovlastima i pjesničkim, a sa, dakle, operativnim zadatkom nula. Znači, mi imamo potpuno poremećen sustav arhitekture od predsjednika države do lokalnih izbora i tu treba jako velikih zahvata, ne kozmetike, nego velikih zahvata. Ja bih rekla da postoji dobra verzija naše budućnosti, ali ona ovisi samo o tome koliko smo zaista spremni sad potegnuti, koliko smo spremni duboko zaorati oko ključnih promjena koje trebamo napraviti. Ja smatram da Hrvatsku treba municipalizirati, da tamo na toj razini treba uvesti što više modela direktne demokracije, što više načina na koji građani odlučuju od toga kako će se koncipirati i dijeliti proračun do toga kako će im biti školstvo, zdravstvo i tako dalje na lokalnoj razini. Da samo one koje su strateška nacionalna pitanja treba ostaviti naravno na razini centralne države, da ovu središnja razina županija nam zapravo nije ni potrebna. Potrebna nam je razina stručnih službi na razini regija koje se bave urbanim planiranjem i tako, transportom itd. Ali da ono što je ključno kada govorimo o participaciji građana, to se mora događati na lokalnoj razini što više, a da referendumi, i to moramo imati na umu, trebaju zaista uvijek biti u svrhu poboljšanja života svih građana i njihovog odlučivanja, a kada se radi o manjinskim pravima i ljudskim pravima manjina, da tada nije u redu da većina
i samo većinskim glasom odlučio pravima manjina. Budimo realni, kako bi prava imali u ovoj državi i Romi, Srbi, Srbi povratnici, da većina odlučuje o tome kako će prava imati. S tom misli ćemo i završiti. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za večera. Sutra svakako budite uz emisiju Zoom Zagrebu 21.30, kroz koju vas vodi kolega Tomislav Pašiček. Ugodna večer. We'll be right back.